Osnivanje centra za pomoć u kući, ulaganje u obnovu doma umirovljenika, organizacija dnevnog boravka za starije i nemoćne osobe, financiranje udruga umirovljenika, financijske potpore za ogrijev, jednokratne potpore za umirovljenike s najmanjim mirovinama, tek je dio projekata koje Međimurska županija provodi i koji su namijenjeni osobama starije životne dobi. S ciljem daljnjeg širenja socijalnih usluga u Međimurju, prijavljen je i projekt Pruži ruku, čiji je nositelj Međimurska županija, a partner Dom za starije i nemoćne osobe Čakovec. U sklopu projekta vrijednosti 1,5 milijuna kuna u potpunosti financiranog sredstvima Europskog socijalnog fonda, osobama koje boluju od Alzheimerove bolesti, pružiti će se mogućnost dnevnog boravka u zdravo i aktivno starenje. Riječ je o osobama s područja Međimurske županije koji boluju od Alzheimerove bolesti i kojima će u depadansi doma za starije nemoćne u Čakovcu biti omogućen besplatni dnevni boravak sa nizom kvalitetnih programa. Bit će i zdravstvena i psihosocijalna briga, bit će druženja, nabavljat će se i GPS uređaj za praćenje kretanja korisnika koji su u napredovaloj fazi bolesti, a psihosocijalnim radom i edukacijom osnažit će se i osobe koje se o tim bolesnicima brinu, dakle ne samo članovi njihove obitelji, nego i zaposlenici doma za starije i nemoćne osobe. Projekt će potrajati 2 godine. U sklopu njega će biti adaptiran, prilagođen i povećan prostor u depadansi Čakovečkog doma za starije i nemoćne osobe, te će korisnicima biti omogućen besplatan dnevni boravak s kvalitetnim programom. Kad se adaptira prostor, tada će početi aktivnosti. Trenutačno u tom dnevnom boravku Međimurska županija financira aktivnosti za 15 osoba, a sad će se to financirati za 30 osoba. Naravno da je broj ograničen zbog aktivnosti koje ćemo provoditi i zbog toga što je ovo nama prvi puta da ulazimo u takve zdravstveno-socijalne aktivnosti sa jednom vrlo osjetljivom populacijom i njihovim obiteljima. U planu je osnivanje Alzheimer kafea gdje će biti omogućeno druženje i razvijanje svijesti javnosti o bolestima demencije. Potom osnivanje call centra za podršku obiteljima oboljelih od Alzheimera koji nisu korisnici dnevnog boravka i široj zajednici. A nabaviti će se i 20 GPS uređaja za praćenje kretanja korisnika u uznapredovaloj fazi bolesti. Dnevni boravak u Domu za starije i nemoćne osobe u Čakovcu s radom je počeo 2007. godine i u njemu se zbrinjava 15 korisnika koji tamo borave od 6.30 do 16.30 uz kompletnu brigu i njegu. Ovim će projektom biti omogućena besplatna i još kvalitetnija usluga dvostruko većem broju korisnika. Ovim projektom gdje će se povećati broj korisnika, a naravno i broj obitelji, znatno će se pridonijeti ovoj bolesti da se zbrinu ljudi koji su ovoga doma i kojima je obiteljima jako teško oko njihovog zbrinjavanja dok idu na posao. Mi u sklopu boravka, osim njege i brige o zdravlju, imamo uključene naše radnog terapeuta, socijalnog radnika da borave s njima, tako da povećanje, još dodatno zapošljavanje u brizi i njezi oko tih korisnika bit će jako dobro. Kroz projekt će uz postojeće stručno osoblje biti zaposleno i 5 novih stručnjaka. U projekt će se uključiti i Županijska bolnica Čakovec, odnosno njeni stručnjaci s odjela psihijatrije. Župan Posavec najavio i obnovu dvorišta depadanse u Čakovcu